Lijep pozdrav. Evo danas želim vam pokazati kako napreduje moja orhideja Phalaenopsis nobile. Evo ona je u cvatu. Kao što možete vidjeti, izbacila je svoje cvjetove na ovoj jednoj grančici ovdje. Šta je zanimljivo kod ove orhideje je to da sam ja nju jednostavno stavila u posudicu sa vodom i kamenčićima. Korijenja ništa. Kao što vidite, ali sa vremenom ona je bacila ove mladice koje puštaju korijenje i ovu grančicu je izbacila cvjetove koji su prekrasni. Znači, orhideja lijepo napreduje, u vodenoj kulturi je. I što mogu primijetiti, ovdje je isto jedan mali izboj. Ovdje, vidite. Tako da, kad se činilo da nema ništa od nje, ima ipak života. I tu je još jedna ista koja je bila zasađena sa njom u zemlji. Strunuo je korijen. Ja sam je jednostavno stavila u ovu zdjelicu sa kriglicu sa vodom i evo, pogledajte. Novi izboj, dva nova izboja, pogledajte ovo prekrasno korijenje i sve to u vodenoj kulturi. Znači, korijen nula bodova, ali kako bi se reklo na engleskom, novi izboj ili novi keki. Toliko o dendrobiumu i evo još usput da pokažem prvi cvjetovi orhideje koje u vodi. Vidite? I imamo ovdje pupove. Vidite? I ovdje. Evo, kako vidite kako je u vodi korijen. I još jedna zanimljivost, još jedna orhideja koja je, evo ga, isto u vodi. Raste, ima evo, male listiće, ali što me iznenadilo kod nje, mislila sam da će izbaciti izboj pupa cvjetova, ali ona je izbacila, evo sad ću vam pokazati, ona je izbacila mladicu. Znači, novu orhideju.
Eto, dragi moji, toliko od mene i lijepi topal pozdrav.